Usaglašavanje stavova stranaka SDA i HDZ-a BiH o izmjenama izbornog zakona se ipak očekuje do sredine januara, a ne kako je ranije predviđeno do 17. decembra, kazao je čelnik stranke HDZ-a BiH Dragan Čović nakon još jednog sastanka sa predstavnicima međunarodne zajednice. Moramo najdalje tamo negdje do sredine prvog mjeseca između dvije stranke završiti posao koji smo sporazumom preuzeli, zato je ovaj sastanak i bio prije 17. 12. kao još jedan potvrdanje naših sporazuma, kako bi se stavilo zajedno sa Evropskom unijom u našu obvezu da do kraja 6. mjeseca imamo izborni zakon Bosne i Hercegovine, koji će riješiti sve one dileme koji su stalno problem legitimnog predstavljanja, ali naravno i svih drugih presuda, i da bi to onda mogao biti motiv da dobijemo kandidatski status u 7. mjesecu. A naivno je i očekivati da će dvije stranke ovo same riješiti, tvrdi čelnik SDA Bakir Izetbegović. Obje strane, kaže, mogu dati samo obrise rješenja koji će uskladiti presude Evropskog suda za ljudska prava sa presudama Ustavnog suda u Bosni i Hercegovini. Po meni, to je kompromis koji će, kada smo mi u pitanju, dopustiti da predstavnički domovi, dakle da većinom predstavničkim domovima efektuira tu većinu. U ovome času se to guši kroz domove naroda, dakle kontrolira se. Ako je HDZ spreman da se ukloni asimetrija između nadležnosti Vijeća naroda u Republici Srpskoj i Doma naroda u Federaciji, onda smo na tragu da riješimo to pitanje. Je li i HDZ na tom tragu ili će se još kupovati vrijeme, po svemu sudeći, neizvjesno je. Poznavaoci političkih prilika dogovor još ne vide. Ukoliko do toga i dođe, ključnu ulogu imat će opet međunarodna zajednica. Mislim da od tog dogovora nema ništa. HDZ će insistirati na nečemu što je u praksi neprovodivo, a to je da se u suštini uvedu glasačke kutije koje su isključivo etničkim. To je nešto što ne može niko provesti, sve i da neko pristane na to. Mislim da se ovdje radi o jednoj političkoj kratkoročnoj taktici gdje se tema pomjera sa izbora u Mostaru na priču o izbornom zakonu. Mislim da je zapravo ključ na međunarodnoj zajednici i na tome šta će ona prihvatiti, gdje će biti crvena linija, ispod čega neće ići. Jasno je da različiti prijedlozi postoje, imamo mišljenja Venecijanske ekspertne komisije koja se bavi pravilnošću izbornih principa u zemljama članicama i Vijeća Evrope i kandidatkinjama da budu članice Evropske unije, i mislim da će mnogo zavisiti od toga. A međunarodna zajednica izgledno je vjeruje u duh saradnje koji je omogućio izbore u Mostaru, koji bi, kako navode, mogao dovesti i do ključnih reformi, prije svega izmjena izbornog zakona.